Vrijeme je da se mora, vrijeme da se kaže, vrijeme da se u meni slaže, ko rasputnula kola. Koliko mi je drago da sam opet u Makedoniji. Makedonija je stvarno za mene užasno značajna, ali da se ne zavaravamo. Ne zato što je meni Makedonija i makedonski film sa Milčom Mančevskim Before the Rain, pred Doždot, pomogao da napravim nekakvu, odnosno da krenem svoju karijeru ispod nule, gdje kad sam se nalazio 1993. godine u životu svom, pa do svega ovoga danas. Makedonija i prije za mene bila užasno važna, značajna i kao mlad glumac sam dolazio ovdje. Sjećam se, sa Arsenom Dedićem sam vrlo često dolazio, kao njegov gost sam uvijek bio na koncertima. Sretak je davno ljeto, u blizini Kvatrljaka, imala oči plave, a kose boje maka. Laganim korakom prešla ispred malenog kafea, zanijemljena ulica cijela od njenog zmijskog tijela. Ali želim reći da smo uživali, Arsen i ja, dolazeći u Makedoniju, i poslije ja isto tako sam imao užasno važne veze sa makedonskim glumcima i glumicama i uopće ljudima iz teatra, novinarima koji prate teatar i film. Taj moj album se zove Ne okreći se sine. Po jednoj mojoj pjesmi koju sam napisao 89. godine. I napisao sam je mom sinu, Danilu, koji je tada imao točno 18 godina. I išao u vojsku odmah. Napisao sam tu pjesmu zapravo generaciji toj, naših sinova moje generacije. Da se ne okreću za našim životima i za onim što nas je mučilo, za čeg smo se mi borili, nego da gledaju za svoj život, da gledaju napred, u budućnost, u svoj život. Kao što bi bilo mnogo bolje mojoj generaciji da se nije okretala za pričom svojih očeva i za ratovima. Onda na toj ploči, tako se zove cijeli album. Imam razne pjesme, imam pjesme svoje 3, a imam neke pjesme od prijatelja svojih. Pa je tako, na primjer, Urban napisao pjesmu za mene sjajnu, pa Husein Hazarfendić, vođa Parnog Valjka, napisao je čak 2 pjesme za mene. Jedna od njih je postala jako popularna u Makedoniji i dobio sam čak i nagradu na Bubamari kao pjesma godine, zove se Eto pjesma. Onda napisao je, uzeo sam jednu Zlajnu pjesmu od mog prijatelja Zlaja Arslanagića, s kojim ja stalno surađujem, a on je bio nekada frontman Crvene jabuke i napisao je sve one divne pjesme Kad sad zazvoni na kuli, Nekako s proljeća i sve te. I za mene je napisao nekoliko pjesama. Pa onda je tu, uzeli smo od Draga Mlinarca jednu pjesmu, Grad. Pa smo onda stavili jednu Arsenovu čudnu pjesmu koju jedinu ne pjevam, nego govorim, New York se zove. Jedna depresivna pjesma koja ide u to stanje korone koje smo imali strašno. Tako da imam puno tih pjesama od svojih prijatelja i to je nekako posebna čast i zadovoljstvo. Još mi trnu zubi, još me tijelo boli, kako ta mala grli, kako ta mala boli, i godine mnoge prošle, a srce ludo druže, kad sjetim se one male, ko da je bilo juče. Cito, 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 što bi dao ja, cito, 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 neko da se zna, cito, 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 sve bi dao ja, cito, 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 nemoj
večeras želim da posvetim ovaj svoj koncert. To je moj Medo. Oprostite, molim se. Bio sam danas na grobu. To je bio jedan divan čovjek. Da. Naš prijatelj na Oprostite. A prekjuče sam sahranio drugog prijatelja, Igora Mandića. Oprostite, baš sam sentimentalna krava. Dakle, s Medom sam se dogovarao oko nekih stvari, jer baš bi volio da ponovo nešto napravim u Skopju, u Makedoniji, bilo gdje u Makedoniji. Zadnji put sam radio u Bitoli najviše, tako, oslobođenje Skopja. Da, nadam se da ću nešto snijati, iako imam sad dosta nekih ponuda izvana ponovo. I sam sam na ovoj obali koju ste napustili i predali bezvoljno. A ponovo počinje kiša, kao što već kiši u listopadu na otocima. More od olova i nebo od borova, udaljeni glasovi koji se miješaju. Glas majke, prijatelja, broda, brata Arsena. Na brzinu pokupljeno rublje pred kišu. I nestalo svjetla s tom jelinom. Još malo šetnje uz